Protiv izgradnje podzemnih garaža u gradu Zagrebu, očito u nedostatku ideja pred same potrebe izbora, izvukli su stare projekte, stare 15 godina još iz vremena Bandića, poput izgradnje podzemne garaže ovdje u Klaićevoj. Ja osobno se zalažem za izgradnju podzemnih garaža i tu samo po sebi ne bi trebalo biti ništa sporno. Da do nas nisu došle najnovije informacije koje ćete pogledati sami i oko koje ćete se uvjeriti. A ono što je sporno, sporno je kome je dodijeljen posao izrade projektne dokumentacije za izgradnju podzemne garaže. Dakle, odlukom gradonačelnika je odabrano društvo Bridge and Anchor sa samo jedinim zaposlenim. Riječ je o gospodinu Matku Vukmanu, koji je kompletan posao vođenja projekta povjerio tvrtki iz Srbije, Centar Projekt, koji će raditi i kontrolu samog projekta. Dakle, postavlja se pitanje zašto se taj cijeli projekt izvedbe projektne dokumentacije izvodi na način da je taj posao dobio ured koji ima samo jednog jedinog zaposlenog. Zar Hrvatska nema dovoljno tvrtki koje imaju inženjere i koje mogu izvesti posao izrade projektne dokumentacije? A s druge strane postavlja se pitanje zašto je taj ured koji ima samo jednog zaposlenog kompletan praktički posao prebacio na tvrtku iz Srbije koja nije pod nadzorom Ministarstva financija. Dakle, možemo samo nagađati i špekulirati. Je li se tu posao dodjeljuje prijateljima i članovima stranke Možemo ili osobama od njihovog povjerenja? Dakle, po principu da jedna osoba koja je jedini zaposlenik u firmi dobije taj posao. I s druge strane, je li se možda radi o tome da se kroz povećanje troškova u samom procesu projektiranja jednostavno želi zamračiti trag tog novca, budući da tvrtka iz Srbije nije pod nadzorom Ministarstva financija. O tome se radi. Dakle, to su pitanja na koja tražimo odgovore. Ne samo to, nego ja ću pozvati institucije da postupe po ovom slučaju i da istraže cijeli slučaj. Ono što je još oksimoron u cijeloj priči, to je da je zapravo to suprotno pozitivnim propisima zakona i duhu zakona koji reguliraju ovo područje u Republici Hrvatskoj. Zašto? Zato jer voditelja projekta imenuje uvijek sam investitor. Dakle, po zakonu o gradnji. Sam investitor imenuje voditelja projekta upravo kako projektant se ne bi mogao zaigrati i upravo kako bi voditelj projekta štitio interese investitora. U ovom slučaju nije riječ o gradnji, nego je riječ o projektiranju, gdje je projektant de facto dao posao nekom drugom, jer sam očito sa jednim zaposlenim taj posao ne može obaviti, i dao je posao na način da je on imenovao nekakvog voditelja projekta, što je samo po sebi i izmišljena kategorija. Prema tome, još ću jednom ponoviti, dakle, ovdje smo, jer smo naravno otkrili aferu, a to je da je kompletan posao projektiranja ove garaže u Klaićevoj dobila tvrtka sa samo jedinim zaposlenim, gospodina Matka Vukmana, koji je prebacio kompletan posao vođenja projekta na firmu iz Beograda, Centar Projekt. Zašto? Možemo samo nagađati. Je li razlog da se sakrije trag novca, je li razlog da je tvrtka sa samo jednim zaposlenim de facto na taj način izvuče nekakvu imovinsku korist za sebe. Prema tome, pozivam nadležne institucije da istraže ovaj slučaj. Tu su vam i papiri. Ja sam oduvijek bio za garaže, a što se tiče gospođa i gospode iz stranke Možemo, vi znate kako su oni startali svoju političku karijeru, dakle, jednostavno bacajući se po podu i prosvjedujući protiv izgradnje javne garaže. Dakle, to je velika razlika. Očito su doživjeli prosvjetljenje, što je dobro. Mislim da su garaže potrebne, ali ne na ovaj način. Ne da tvrtka sa samo jednim zaposlenim de facto dobija velik posao projektiranja. Tu je apsolutno puno toga sumnjivo, pogotovo zato jer ta tvrtka sama nije preuzela posao projektiranja, nego je kompletan posao prebacila na neku tvrtku iz Beograda. Moje pitanje je zašto? Zašto? A ta tvrtka nije pod nadzorom Ministarstva financija. Dakle, ne možemo pratiti trag novca. I to je ono što je najsumnjivije u cijeloj priči. Još je bilo pitanje. Još ću vam reći jedan detaljčić vezano, dakle, isto jedna najnovija afera. Kao što su nekad u Zagrebu postojali zlatni WC-i, danas imamo i zlatne vrtiće.
i to u Gajnicama, na križanju ulice Medpotoki i Kerestinačkih žrtava, gdje je objekt vrtića, područnog vrtića Kustošija, koji je sve ukupne površine 250 kvadrata, obnovljen za 800 tisuća eura bez PDV-a. S PDV-om to je 1 milion eura, što znači da je unutrašnje uređenje vrtića, koji se nalazi u zgradi iz 2018. dakle novoj zgradi, koštalo 4000 eura po kvadratu. Dakle, unutrašnje uređenje. Šta su instalirali? Zlatne kvake, zlatne prozore, zlatna okna. Dakle, riječ je o zlatnom vrtiću koji je obnovila ova aktualna Tomaševićeva gradska vlast i to je još jedna od stvari definitivno koju treba istražiti jer tu stvari debelo za udaru. 4000 eura po kvadratu za unutrašnje uređenje dječjeg vrtića koji se nalazi u novoj zgradi iz 2018. godine. Kako je to moguće? Ja postavljam pitanje kako je to moguće. Mater studiorum i mi ćemo nastaviti ponavljati sve afere koje je proizvela ova aktualna gradska vlast. Jer to je naš posao i moj posao osobno kao javne osobe, a to je štititi javni novac. Dakle, ako se novac rasipa, ako ide kojekakvim sumnjivim kanalima kojima se ne može pratiti trag, primjerice tvrtki u Srbiju, koja nije pod nadzorom Ministarstva financija, onda je naš zadatak da na to reagiramo.